Mario, evo, čestitamo te na ovim tvojim umjetničkim rukotvorinama. Zapravo jedini si ovdje kovač sreće na Splitskoj rivi, gdje je zapravo grad Podnomarjana tvoj drugi dom. Inače si porijeklom iz Varaždina, je li? Porijeklo moje su je od nekud iz Dalmacije, pradjed iz Novog Vinodolskog, otišli u Zagorje. Ja se vraćam opet u Dalmaciju, ovdje su mi djeca, tu sam već 20 godina. Zadnjih 10 godina radim obrtništvo ovdje. Kao kovač svog kova, zapravo graviram glagoljicu, gotiku, radim Svetog Duju, Dioklecijana, Tri lava, znači ima svega. I u biti turisti zapravo vole vidjeti da se nešto radi rukama. To je moja ideja, da pokažem ljudima da se nekad radilo sve rukama. Nije sve strojno, nije sve došlo iz Kine. Tvoj i habitus i nekakvi izgled pokazuju da se baviš umjetničkim stvarima. Koliko je to isplativo u današnje vrijeme kada ljudi potražuju neke druge vrijednosti? A danas je zapravo prava umjetnost preživjeti od svog rada. Znači ja se bavim umjetništvom i obrtništvom, ali mnogi ljudi ne mogu živjeti od svoje umjetnosti. Čak ja narav izjavio kad je vidio što inače radim, da je velika sramota za zajednicu u kojoj živim da ne mogu živjeti od svog rada. Ja imam doma za 500 000 kuna grafika. Međutim, koja ćeš prodati grafiku, ljudi nemaju za kruh. Onda više živim od suvenira i od obrtništva. Vidim, ovdje često te i stranci posjećuju, uspijevaš se s njima sporazumjeti. Zapravo, što najčešće na ovom novčiću ili kipiću potražuju? Graviraju obično ime ili nekakvu izreku, s tim da često i u glagoljici, da niko ne može pročitati osim njih zapravo šta piše. I zapravo vole to što radim ručno za njih, jer vani više nema obrtništva. Znači oni kad dođu to, oni shvaćaju da je ovo zapravo muzej na otvorenom, dok domaći misle što ovaj tuče kiče, nabija bez veze. A stranci kad dođu, oni mi još ostavljaju na cijenu, vele svaka čast majstore, jer to nema i nigdje više vidjeti u biti. I to je zato moja ideja da se zapravo sačuvaju te stare tradicije i vrijednosti. Kako si organizirao svoj privatni i ovaj poslovni život? Ja zapravo bi se reklo živim srednji vijek, znači idem na viteške turnire, srednjekovne sajmove, evo idem onda doma na Uskrs, opet se vraćam ovamo na Svetog Duju, vjerojatno ću raditi ove godine opet Krg, Rab, Trogir, vjerojatno i do Dubrovnika otići i tako. Znači jako puno sam u pokretu, privatni život malo trpi u sezoni, ali zato u zimi sam non stop s dicom i trudim se što više biti s njima, čak i malo ga vodim sa sobom na viteške turnire, srednjekovne sajmove, sve to jedan doživljaj. Mislim da on do sad već prošao više nego sam ja prošao do 20. ovoga. Što ćeš Splićanima poručiti, ovim lijepim strancima i strankinjama? Strankinjama opet dođite u Split, a domaćima ću poručiti, molim lijepo, dajte ljudima, obrtnicima da rade, da bude domaći proizvod, a ne da je 95% rive kineska plastika. Gospođa Mirjana, za vas kažu da ono što zapravo vidite očima možete rukama izraditi u drvetu, posebno u maslinovom drvetu. Pa djelomično ste u pravu, imam i drugu jednu polovicu, kažu malo jaču, a to je muž koji je inače i branitelj i u ovome poslu smo stvarno skupa godinama, s tim da u zadnjih nekih 5-6 godina smo se malo podijelili, on je ostao na krupnim stvarima, a ja sam se opredijelila za nakit. Jesu li vas ljudi i društvo prepoznali zapravo što vi radite, na koji način se izražavate i predstavljate javnost? Sve što je god novo, gdje ste god prvi, gdje ste nekakav pionir, najprije bilo ono čuđenje ko u svijetu, još kad smo davnih godina radili tradicionalne suvenire, tako je počelo bilo i s maslinom, da pače naš svijet se čudio koje vam je ovo drvo. A što se tiče samih proizvoda, ne samo da je naš svijet prepoznao što se tiče ljepote, nego velika vam je i satisfakcija kad ljudi koji putuju svijetom, diljem svijeta, stranci, obiđu Izrael, Tunis, Grčku i Italiju i kad oni odmah prepoznaju ovo je nešto što nismo tamo nigdje na drugom mjestu vidjeli, jer svaki čovjek koji se bavi ručnim radom, ako ima imalo nekakve umjetničke žice, može uvijek nešto drugačije napraviti nego neko drugi. Vaša ta umjetnička žica je prepoznata i od struke, vi dobili ste nekoliko priznanja i posebnih nagrada. Jel vi uopće kad radite očekujete da će vam to neko stručno i priznati ili vas zanima kako ćete zapravo proći na tržištu? Ja nakit radim kao da ga radim za sebe. Ne radim da bi ja to prodala, da bi ja unovčila. I onda ja volim reći, volim se igrati s ovim i onda usput ljudi to i kupe. A i bilo kakva komisija, bilo da je riječ, ne znam, u toj komisiji o akademskim slikarima, kiparima, znači prepoznaju naše stvari i evo još i 2006. u Opatiji smo dobili nagradu van konkurencije u proizvodima od maslinovog drveta. Muž dalmatinac, vi Hercegovka, to je neka strašna ubojita kombinacija.
Ali evo, trudimo se u biti opstati na ovome našem tržištu. Jedna divna misa od našeg jako velikog umjetnika je: nije mi žao što mi ljudi kradu ideje, nego što nemaju svoje. E tako meni nekad osobno bude žao, dođem, ne znam, budem na sajmu u Zagrebu, odem u Pulu, nađem svoje proizvode. Nije mi krivo što neko radi bilo kakvu vrstu nakita, bilo čega, nego kad nađem svoj identičan proizvod. Nadamo se da će takvih događaja biti što manje i manje, a da ćete imati što više vi osobno posla. Pa ja se nadam da će on kroz ovaj posao i zadržati zdravlje, što je prioritet, znači zdravlje i veselje. A kako kažu, gdje ima zdravlja, bit će i posla, jer posla neće otići.